Pozdrav dragi moji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Moje ime je Ivana i ako ste prvi put ovdje, dobrodošli. Ako želite, naravno, definitivno se i pretplatite. Ali danas za vas sam pripremila doboj dva drogerijska kolektora. Radi se o dvije kamuflaže koje su izuzetno cjenovno pristupačne, a ja ih danas stavljam na test koja od njih je zapravo bolja. Nekako sam malo pokušala poraditi na osvjetljenju za ovaj video, tako da ne znam koliko sam uspjela ili failala, to ćemo tek vidjeti na kraju. Tako da ako vam se čini video malo drugačije, eto, to je to. Dakle, današnji video, kao što sam već u uvodu spomenula, će biti dvoboj ova dva korektora. Prvo, radi se o Catrice Liquid Camouflage korektoru kojeg koristim već dobrih godinu do dvije, nisam točno sigurna kad je ovo došlo na naše tržište i od tada kad sam za prvi put probala pa do dan danas kupujem ga stalno iznova. Znači, čim dosegnem polovicu ovoga, ja već imam drugi u rezervi samo zato jer ne mogu bez ovog korektora. U drugeriji je došla Trendita kozmetika, ja sam već imala prve dojmove na nju i već sam spominjala, dakle, ovaj Trendita Camo Concealer. I na prvu sam stvarno bila oduševljena jer se radi o jednom laganijem korektoru od ovog ovdje i dosta je ugodan pod očima, imam čak osjećaj da je malo i hidratizirajući, ali tokom korištenja sam uočila i neke prednosti i mane, tako da sam danas odlučila zapravo to podijeliti s vama. A ja ću vas sad malo zoomirati i pokazati kako zapravo ova dvojica u dvoboju funkcionira. Dakle, Trend It Up ću nanijeti na ovu stranu lica. Koristim dosta izdašnu količinu. I to je još jednu stvar koju želim spomenuti, da stvarno trebate više korektora nego kad koristim primjerice Catrice. I sad prije nego što ga utapkam, ja ću s druge strane nanijeti Catrice korektor. Ok, sad vidite kolika razlika u svjetlini. A nijanse su najsvjetlije i od jedne i od druge strane. Ovdje malo manje nepravilnosti koje treba prekriti, ali inače kad radim sa Catrice korektorom ne stavljam ga ovoliko jer je jako, jako intenzivan. Međutim, samo želim usporediti koliko će ova količina proizvoda učiniti s obzirom usporediti s drugom količinom proizvoda. Možemo podijeti blendati. Evo, kao što vidite, izgleda lijepo, lagano. Sad na kameri prekrivena moć izgleda potpuno si velika. Ovdje imam nepravilnost koju ne uspio baš najlakše prekriti. A sad prelazimo na blendanje Catrice. Vidite da je ova strana lica izgleda puno, puno svjetlije. I uživo ovdje ne vidi se apsolutno ni najmanji tračak podočnjaka. Dok ovdje još uvijek sam malo razred. Tako da, evo kako to izgleda skroz umirano. I naravno, Trendy Tap sam koristila na ovim nepravilnostima, prekrio ih je, ali ne u potpunosti, tako da ću morati ipak malo preći sa ovim Catrice Camouflage. I za kraj ja ću dovršiti svoj make-up. Kao po običaju, fiksirati okolično područje i onda ćemo sumirati dojmove na ove dva korektora. I eto, to je to što se tiče, znači, demonstracije. Da sumiram cijeli ovaj video, dakle, kad gledam ova dva korektora, dakle, ovdje je Trend It Up, a ovdje je Catrice. A razlika je definitivno vidljiva. Ovi su najsvjetlije nijanse iz svog asortimana. I nažalost, odnosno na sreću, kako god da okrenete, Catrice ovdje uvelike pobjeđuje. Jer ne samo da je svjetliji, nego trajnost i pigmentacija su ovdje puno, puno jači nego na Trend It Up.
Cijenovno razlika je vrlo, vrlo, vrlo mala. Znači, mislim da je Trendy Tap jeftinije oko 2 do 3 kune, nemojte mi držati za riječ, ali mislim da je stvarno razlika minimalna. Kod Catrice-a, iako se radi o samo 3 nijanse, mislim da su malo više pokriveni nego ovdje. Trendy Tap ima samo 2 nijanse u kojima je jedina razlika u podtonu. Tako da ako vam na bilo koji način ne pašu, su pretamni ili presvijetli, sumnjam da ćete zapravo moći proći toliko sa ovim korektorima. Militraža zapravo ova dva proizvoda je identična. Meni je jedini problem što ja kroz svoj Catrice korektor prođem jako brzo, nekako mislila sam ovo veliko pakiranje ima puno proizvoda. Međutim, kad sam pogledala, i jedan i drugi proizvod je zapravo 5 ml. Ok, Trendy Tap je nešto laganiji. Ako ste tamnije puti od mene, nemate tolike velike probleme s podočnjacima, jako će dobro zapravo služiti kao nekakav dnevni korektor. Ako se volite laganije šminkati od mene, mislim da je ovo dobar odabir za vas. Ugodan je na očima, ne isušuje podočnjake i stvarno se jako lijepo blenda, ima dobro prekrivnu moć. Međutim, ako trebate nešto više od svog korektora, ako trebate dobro prekrivanje, vodotpornost, trajnost i dosta svjetlu nijansu, ovo je korektor za vas. Ja ću nastaviti dalje koristiti Catrice. Trendy Tap jednom kada ga potrošim, zapravo sumnjam da ću kupiti opet. A Catrice naravno ostane u mojoj kolekciji i dalje. To je to što se tiče ove borbe korektora, ajmo to tako nazvati. Nadam se da vam se svidio ovaj tip videa i da ste uživali, i ako jeste, definitivno lajkajte, ako niste već, pretplatite se, i to bi bilo to. Ja vam do idućeg puta šaljem naravno puno pozdrava i gledamo se opet idući tjedan. Bye!